Iako se priča o poplavama stišala, štete, i to više milionske, su i dalje tu. Zaista, znači, sve općine, evo općina Magla je posebno u problemima što se tiče, znači, tog nivoa pomoći sa više instanci i vlasti. Ja moram reći da nismo imali neki, hajde da kažem, veći pomoći, konkretniji pomoći. Nažalost, prema preliminarnim podacima koje i sada imamo, ta šteta je i više nego, i veća nego što smo mi planirali, iz razloga što je kompletna privreda, javna infrastruktura i sve ostalo smješteno u samom gradu. Jesmo zadovoljni? Sigurno da nismo, imajući u vidu da nažalost, politika u Republici Srpskoj odigrala takvu ulogu da Biljana se ne nađe u prvoj kategoriji šteta, imajući u vidu da je naša procjena da su direktne i indirektne štete izaće preko 500 miliona maraka, što je sigurno ovako jedne nesagledive posljedice koje će ostati za budućnost i dalji razvoj grada Vilnje. No, kao i uvijek, tu su i zaslanici i za nas još uvijek nedostižne Europske unije, kao i svjetske organizacije, koje priteknu u pomoć i urade ono što naša vlast nije u stanju ili bar nije do sada završila, a naravno poguraju i u novčanom smislu. Mi smo proveli tri faze zajedno sa UNDP-om. Vrijednost ovih faza se odnosa na 5 miliona eura i danas započinjemo četvrtu fazu koja iznosi 2 miliona eura i, kao što je Džemal već objasnio, ona se fokusira na općine koje su pogođene ovom katastrofom. Po pitanju reakcije Evropske unije, podrška će se pružiti ovim općinama kroz projekat LOD, pritome će sam fokus biti na ponovnoj izgradnji socijalne infrastrukture i socijalnih usluga, izgradnji civilnog društva i jačanje odnosa sa lokalnim vlastima. Pritome potrebe nećemo definirati mi, već općine zajednički sa civilnim društvom, poštujući pojedinačne razlike. Cijela situacija podsjeća na onu posljeratnu. Dok se stanovništvo u gradovima, ovaj put porušenim prirodnom nesrećom, bori sa posljedicama katastrofe, političari poplave tek spominju, uglavnom na kampanjama ili eventualno sjednicama, koje već skoro 20 godina nisu urodile plodom. Nažalost, ministar pravde Bosne i Hercegovine, gospodin Barša Čolak, nije mogao biti danas ovdje, jer upravo u ovom trenutku se održava sjednica vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Jedina pružena pomoć za sada je od nevladinog sektora. Projekat će imati, to ne spominjemo ovdje, ali određeni broj opština koje nisu obuhvaćene potrebama, znači iz ostatka države, gdje ćemo mi pokušati sve ove principe koje ćemo primijeniti već sa starim partnerima, primijeniti na drugim područjima BiH i na taj način najbolje promovisati evropske vrijednosti. Bijeljina, Doboj, Domaljevac, Maglaj, Šamac i Žepče izravno će sudjelovati u četvrtoj fazi LOD projekta, koji predstavlja jedan od odgovora Europske unije na štetu uzrokovanu poplavama. Naravno, sve financira Europska unija sa 2 miliona eura iz IPA fondova.